Dame i gospodo, dobrodošli u Jazine, hram košarke, Zadra i Tornada. Mi smo već i 95. i 96. igrali dobru košarku, to sam siguran. I onda smo bili te sezonu, prije smo bili četvrti na kraju lige, u redovnom dijelu. Ali smo ispali od Benstona, to je još bilo onda četvrtfinala, pa smo ispali u četvrtfinalu od Benstona. Tako da se jedan program ili proces, ne znam kako bi to nazvao, od te godine nastavljao samo za dalje. I ta nas, većina mladi koji smo se znamo, sve to jasno da sam šeste, a ove koje sam nabrao da su juniori, oni su neki od tih dečki su bili i sa mnom u tim seniorskim, tih 97. 98. sa mnom u ekipi. Dakle, mi se znamo godinama, znači domaći dečki su bili većina, velika većina te ekipe. Eto, i taj dobar rad se nastavio samo dalje te 97. 98. Bili smo pojačani sa Emilijom Kovačićem i Joke Vranković i imali smo odličnog stranca, Luisa. Tako da smo bili odlična ekipa stvarno i potpuno zasluženo smo osvojili taj kup. Mislim da nam je naravno i pomoglo što je Final Four se odigravao u Zadru. Pa ne znam, sjećam se Final Foura ovdje u Kupa, eto, obe dvije utakmice se sjećam. Ako bi neko izdvojio, to bi bila ta u finalu protiv Zagreba, 98. Ne znam točno kad se taj Zadar Open, kako se to dogodilo baš točno. Ja mogu iz dijela, odnosno iz mog pogleda, znam da smo tu utakmicu, druga ta utakmica je prekinuta u Jazinama koju smo prvo polovreme odigrali smo fantastično, u dahu. Tako, imali smo negdje 15-ak razlike na kraju polovremena. Kad je počelo drugo, malo smo pali, to sam osjetio, jer jednostavno nekako smo se, ponela nas je ta prvo poluvrijeme, potrošili smo se maksimalno i sad smo počeli smo padati. Drugo poluvrijeme, Cibona je to iskoristila, polako se približavala, međutim, kroz ne samo tu godinu i samo tu utakmicu, nego kroz svih prošlih godina Cibona je nekako favorizirana bila u tim trenucima u hrvatskoj košarci, za razliku od danas. Jer onda drugčije su bili odnosi i sve to. I svaka utakmica protiv Cibone koju smo mi izgubili i koju je bilo odluka donešena u korist Cibone, sve to, mislim da sve to dovodi polako do Zadar Opena. Dakle, cijeli jedan dugi niz. I druga stvar je bila da je Zagreb bio favoriziran kao grad u to vrijeme za razliku od ostatka Hrvatske. Kad je ta utakmica završila, naravno da smo bili svi nekom laganom šoku. Međutim, kad smo otišli u Zagreb, zainatili smo se nekako, ne znam kako bi to drugčije nazvao. Mislim da su nas ostatak Hrvatske, da su nas prekrižili. Dakle, gotovo je tu treću utakmicu u Zagrebu, gubimo i prvenstvo je gotovo. Cibona nas je sigurno podcijenila. I naravno to je dovelo do pobjede. E sad, znam da se odmah utakmice igrale srijeda i subota. Dakle, u ta tri dana se Zadar Open dogodio. Točno šta je bilo, kako je bilo, ne znam, sjećam se u gradu da je bilo strahovite te priče o košarci. Ko u ta tri dana, ko nikad u nikom razdoblju moje karijere u Zadru. Dakle, ta tri dana od te kraja treće utakmice do početka četvrte, to nikad nigdje nisam doživio, niti čuo da neko priča o takvom nekakvom. To je bilo stanje, ne znam što bi to nazvao, znači svi se priča, osjeća se nekakva u zraku košarka, eto, ne znam, tako bi to nazvao. Sad sam se naježio sa samim sjećanjem. Znam da smo izašli kroz ova vrata na jugu, ova dupla.
i prije utakmice smo isto izašli, ne znam, nevjerojatan osjećaj. Evo sad me baš emocijno vraća me nazad u to vrijeme. I moram reći, to bih htio naglasiti, da sam najponosniji u svojoj karijeri na taj dio. Zato što je navijače teško osvojiti, pridobiti to. Evo, možete pogledati na Višnjiku ovih godina zadnjih, koliko je zapravo teško navijače. U stvari, navijače je lako privući na košaru zato što oni to vole, ali ih je teško zadržati. A kroz te godine mislim da smo mi to imali, da su svi u Zadru disali ko jedan, što danas nije slučaj. To je isto jedan velik problem današnjeg Zadra. Onda su svi bili ko jedan i to se moglo osjetiti kad smo izašli tu na ispred pred navijača. Bila je gomila ljudi, gomila dima, toga se sjećam, ruke u zraku, bengalki, sjećam se ljudi gore da su bili po u parku, da su bili gore. Eto, ponosno, i to je jedno što mogu reći. Sjugari sjevera.